Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Zadovoljstvo mi je večeras u našem studiju pozdraviti dva doktora znanosti, dva profesora. S nama je dr. Slaven Letica, neovisni politički i ekonomski analitičar. Profesore Letica, dobra vam večer. Dobra večer. S nama je i dr. Josip Jurčević, profesor suvremene povijesti. Profesore Jurčeviću, dobro večer i vama. Dobro večer vama i svim gledateljima. Idemo odmah na uvodni prilog kolegice Mateje Jozeljić. Toliko se toga izdogađalo ova dva dana, toliko je bilo zanimljivo i u Saboru. Imamo nešto malo pupija u prilogu, nešto ćemo puno o tome i u petak. Međutim, ono što je zaista skandalozno i što je Bujica najavila da će popratiti, to je jedan učitelj. To je jedan lik koji kaže da mu se, ja se ispričavam gledateljstvu, povraća od Vukovara, a gospođa ministarka, kako bi rekao Bandera, gradonačelnik Zagreba, gospođa Divjak ga tolerira. Nije mu dala otkaz, za razliku od Kreše Bagarića. Eto, Marko Šolić, zvan prva šapa, može raditi što god hoće. Idemo sada na uvodni prilog kolegice Mateje Jozeljić. Facebook objava nastavnika informatike iz Zagrebačke osnovne škole Matije Gupca, Marka Šolića, nakon povratka iz Vukovara 31. svibnja, šokirala je cijelu naciju. U autobusu sam, vraćam se s vođenja osmaša u obvezni posjet Vukovaru, organizirano i plaćeno od strane države. I iskreno mi se povraća, a nije ni od autobusa, ni od grozota u videima iz rata, nego od toga što pripremamo djecu za novi rat. Na skandaloznu objavu među prvima je reagirala zagrebačka braniteljica Vukovara Zorica Gregurić. Bila sam zgrožena kad sam pročitala njegovu javnu objavu, dakle, na Facebook status, u kojoj govori o tome kako je očekivao, dakle, da je išao bez predrasuda i da je očekivao normalno podijeljeno govor o podijeljenoj krivnji, tako dalje. Inače, cijeli status obiluje grozotama koje ukazuju na to da doista o Domovinskom ratu, da je samo u osnovnom školama, nego i u srednjim i jednako tako na studijima se ne uči dovoljno, da se uči nekakva čudna povijest. Dapače, podsjeća me to na povijest koju je dogovorio Stanimirović u vrijeme mirne reintegracije. I pripadnik legendarnog turbo voda Srpinske ceste Stipo Mlinarić zgrožen je riječima Marka Šolića. Meni muka od takvih komentara koji se postavljaju uvijek od ljudi koji nemaju veze s ratom, koji nisu ni povjesničari, da postavljaju pitanje zašto je Vukovar pao, tko je prodao Vukovar, onda gdje su jastrebi i takve stvari, meni to bude muka. I onda sam odgovorio u kolumni, nek se on drži svoje informatike, a nek pusti je povjesničarima da istražuju bitku za Vukovar, koja je kompleksna i koja je krvava i koja nije prodana. Nasuprot vukovarskih branitelja, u obranu kontroverznog učitelja odmah je stao notorni Milorad Pupovac. A što je to što slušaju svi osmaši kad odlaze u Vukovar svake godine kao obavezno? Što je to što slušaju? Slušaju, na primjer, da jedan od zastupnika koji je sjedi u ovom saboru i predsjednik stranke, prije nego što sam ja postao, jedne parlamentarne stranke, kojega nikad niko nije osudio i nijedna institucija nije pokrenula nijedan kazneni postupak. Netko tamo, držeći predavanja učenicima 8. razreda, govori da je Vojislav Stanimirović ratni zločinac. Ako je on, kolegice i kolege, od danas slobodno smatrajte mene. Koliko on, toliko sam i ja. I pozivam DORH da čuje što sam rekao. Ja sam ratni zločinac. Pupovčeva potpora bezobraznom učitelju ne čudi, s obzirom da su mu srpske novosti već davale veliki prostor, a rugao se između ostaloga i hrvatskoj himni, te prvom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, kojega je na društvenim mrežama nazvao diktatorom. Nazivat prvog predsjednika
takvim pogrdnim imenima je stravično. Taj čovjek je uložio sebe, svoj život. Ako se prati, dakle, i prije osnivanja ove slobodne i samostalne Hrvatske, koliko je zapravo trpio zbog svojih uvjerenja, zbog svojih načela, i onda takvog čovjeka naziva diktatorom je jednostavno, sve govori onome koji ga je tako nazvao. Marko Šolić na Facebooku se narugao i HOS-ovcima, te ironizirao njihov doprinos u obrani grada heroja. Danas smo naučili i da su HOS-ovci ratni heroji koji se danas nepravedno politički demoniziraju. Šolić smatra da djeca srpske nacionalnosti u Vukovaru ne trebaju stajati mirno kada svira hrvatska himna. 24. listopad 2018. godine, odigravanje finale Kupa nogometnog središta Vukovar. Obratite pozornost na desnu stranu tribine, znači svira, u ovom trenutku svira državna himna Republike Hrvatske. Na tribinama su prisutna tri razreda srednje tehničke škole u Vukovaru. Vidjet ćete učenike te škole koji nastavu pohađaju na srpskom jeziku, gdje uredno sjede zajedno sa većinom na desnoj strani tribine i ne pozdravljaju himnu Republike Hrvatske, dok je na lijevoj strani sasvim druga slika. Svojedobno je istu osnovnu školu u kojoj informatiku predaje degutantni Šolić potresla afera s vjeroučiteljem Krešom Bagarićem, koji se negativno izjašnjavao o Vesni Pusić i Stipi Mesiću. Nakon neovlaštenog i tajnog snimanja, vjeroučitelj je ekspresno dobio otkaz, a Marko Šolić za javnu i uvredljivu objavu na račun Vukovara i njegovih žrtava tek opomenu. Takve stavove treba ukloniti iz obrazovnog sustava. Nastavnici koji su ispolitizirani ne mogu predavati uopće u školama, a ovakav status zaslužuje trenutni otkaz. To samo govori o dvostrukim mjerilima. Ja ne bih volio da nitko dobije otkaz ili da nitko nikakve stvari pred djecom pogotovo ne govori. Nije bitno kakve stvari, djeci se treba znati kako se treba predstaviti, bilo što. Vukovarski branitelji vrlo jasno, zbog primjene dvostrukih kriterija prema učiteljima u osnovnoj školi Matije Gupca, optužuju resornu ministricu Blaženku Divjak. Prvenstveno ovo sada što se događa jest pogubno djelovanje ministrice Divjak. Međutim, ne samo nje, njenog zaštitnika Andreja Plenkovića. Slučaj učitelja informatike iz Zagrebačke osnovne škole Matije Gupca samo je vrh ledenoga brijega i golemih problema u kojima se našlo hrvatsko školstvo, a za što mnogi optužuju upravo aktualnu ministricu iz redova HNS-a. Blaženka Divjak uz potporu Andreja Plenkovića, ali i lijeve opozicije, provodi politiku za koju HDZ nije dobio mandat na izborima. Profesor Letica, kako ste vi doživjeli ovo Facebook izživljavanje izvjesnog učitelja, nastavnika Marka Šolića, koji kaže da mu se povraća od Vukovara? U Dalmaciji bi se za njega kazalo da je učen, ali da nije od velike pameti. Znači, njegov slučaj pokazuje koje su krajnje konsekvencije osiromašenja hrvatskog školstva za društvene i humanističke znanosti u najširem smislu. Znači, on je, kao što ste spomenuli, ljudi nisu razumjeli šta ste htjeli kazati sa onim prva šapa. On je konceptualni fotograf i snimio između ostalo jednu seriju fotografija o životinjama pod radnim nazivom prva šapa. Uz to je zaljubljenik u pečenje kolača i očito nije, kako bi se nevješt u informatici, ali je osiromašen, znači njegov um nema nikakve povjesničarske, sociologijske, sociopsihologijske i druge uvide. I to što je on napravio je apsolutni kulturni skandal. I naravno da ne može se očekivati od gospođe ministrice Blaženke Divjak smješke bilo šta osim jednog nekontroliranog smijanja. Međutim, on bi trebao naprosto na neki način osloboditi djecu njegovog terora. Jer to što je on napisao u tom statusu i u ranijim statusima pokazuje zapravo da takav čovjek zapravo je opasan za hrvatski obrazovni sustav. I to baš ovih dana kad se navršava druga obljetnica
od preuzimanja položaja ministrice Divjak, znači kao ministrice znanosti i obrazovanja. I ja se nadam da ćemo imati malo prilike govoriti o te dvije godine i što nas očekuje u sljedeću godinu i po do sljedećih izbora. Nisam siguran da može preživjeti njena stranka i ona sljedeće parlamentarne izbore. O tome ćemo u drugom dijelu emisije. Gospodine profesore Jurčeviću, i vama isto pitanje. Kako vi tumačite ovo što je napravio Marko Šolić? I uz dodatno pitanje za vas, kako to da je on dobio opomenu pred otkaz, a vjeroučitelj Krešo Bagarić zbog jedne javno distribuirane, a neovlašteno snimljene snimke, i on je čak demantirao njezinu autentičnost, on je dobio otkaz. I to prije pravomoćnog sudskog rješenja. Pa evo, osim ovoga što je Slaven rekao, dakle, na drugi način, ja isto tako promatram, slažem se da je punoljetna osoba gospodin Šolić i da je odgovoran u punom smislu. A rekao bih da je on žrtva sustava kriminalizacije, sustava koji kriminalizira Hrvatski domovinski rat. Ja ne znam koliko on godina ima, ali pretpostavljam da je bio veoma mlad i da nema nekakvih osobnih sjećanja kad se radi o 90-ima i o herojskom dobu hrvatske povijesti, to je Hrvatski domovinski rat. On je žrtva obrazovnog sustava, on je žrtva javnog govora, političkog govora, jer zapravo institucije u Hrvatskoj već praktično desetljećima, možemo reći, kriminaliziraju Hrvatski domovinski rat na sve moguće načine, od pravosuđa do pogotovo medija i obrazovnog sustava. Tako da bi bilo zanimljivo ući u jednu analizu ili čak jedan dubinski intervju napraviti sa gospodinom da se vidi zapravo odakle mu ta saznanja. On je dakle informatičar. Vjerojatno će ga zvati kolega Stanković. Na temelju ovoga prva šapa što je rekao Slaven, očigledno dakle, da mu nedostaju elementarna znanja, uvidi zapravo interes da bi nešto proguglao, recimo pa našao na nekim rubnim portalima, emisijama i slično, nekakve dokumente ili videozapise. Tako da je on zapravo na neki način uzorak onoga što se odgaja glede istine o Hrvatskom domovinskom ratu. Ona je potpuno, potpuno izokrenuta. Dakle, istina je vrijednosno i događajno potpuno izokrenuta. I zapravo to je jedna haška teza, dakle, o ravnoteži krivnje i svem onom što smo mi slušali. On bi htio sa drugom stranom razgovarati pa da vidi što se dogodilo u Vukovaru. Zamislite. Kad se sjetimo onih dodataka na udžbenike prije 10 godina, koje je ministar Primorac forsirao, izmislio, zapravo on je žrtva tih teza. Dakle, da se radi o ravnoteži krivnje, pa čak ne samo ravnoteži, nego se zapravo puno veći teret te krivnje stavlja na Hrvatsku. Nama je to možda tada izgledalo smiješno, kako je to bilo svježe nakon 95. nakon Oluje. Međutim, ta priča je počela već tada dubinski se plasirati i ona nije bila namjena zapravo ljudima koji se sjećaju Hrvatskog domovinskog rata. Ona je bila namjena upravo naraštajima koji imaju 40 ili manje godina i oni su jednostavno oblikovani informacijama koje su mogli dobiti u sustavu obrazovanja, u javnom, medijskom, političkom govoru. Znači kultura, obrazovanje, to su sustavi dakle, koji su kriminalizirali Hrvatski domovinski rat i krivotvorili potpuno objektivnu istinu o Hrvatskom domovinskom ratu. Profesor Letica... A kad se radi ovo drugo pitanje, radi se o tipičnoj diskriminaciji, dakle dvostrukih kriterija. I čudi me da niko ne pokreće odredbu, čini mi se članak 14 ili 15 zakona o diskriminaciji, gdje se jasno kaže da je diskriminacija ako se drugačije postupa prema nekome u sličnoj ili istoj situaciji. Ovdje je bila dakle, slična ili ista situacija i potpuno se drugačije postupalo. Dakle, radilo se zašto je diskriminiran po vama Krešo Bagarić u odnosu na Šolića? Diskriminiran je zato što na temelju nedostatnih dokaza, ako bismo tako rekli, ili na problematičan način prikupljenih činjenica koje su nelegalno prikupljene, dakle nelegalni sredstvima prikupljene, dobio isti čas je dobio... A ovaj je javno objavio što je objavio. Da, objavio i nikome ništa. On zastupa tezu koju zastupa institucijski sustav, koji zastupa ova vlast. Čuli smo koga brani u Saboru. Pupovac. Otvorilo se pitanje i gospodina Stanimirovića. O tome ćemo, evo, dajte da sad, pitaću vas za Stanimirovića. Gospodine Letica, vi ste bili Tuđmanov savjetnik. Je li Tuđman bio diktator, kao što to kaže nastavnik Šolić?
Dobro, on je imao velike ovlasti. Ako imate jako velike ovlasti, postoji u javnosti dojam da je bio diktator. Što više, ja sam objavio jedan tekst je li Tuđman diktator, u kojem sam dokazao da nije diktator. Znači, jer je bio demokratski izabran predsjednik, jer je uvažavao slobodu medija, jer je uvažavao najveći dio ustavnih sloboda i prava u Republici Hrvatskoj. Ja bih se vratio na ovaj slučaj, ne bih povlačio bilo kakvu paralelu između slučaja Bagarića i slučaja Šolića. Ovdje se radi o tome da bi Hrvatska morala stvoriti jedan nedržavni institucionalni okvir, kao što postoji recimo u okviru židovske zajednice u svijetu, Anti-Defamation League. Znači da postoji jedna udruga moralnih autoriteta, ljudi sa povijesnim uvidima koji bi reagirali na svaku ovakvu situaciju. Znači, on je iznio tu doista degutantne tvrde, znači diletantske tvrdnje, ne znam, spominje Kira, spominje dogovor o padu Vukovara, pa se prebacuje malo u Bosnu i u Hercegovinu i tako dalje. Vidi se čovjek da nije pri sebi. Znači, nema spora oko toga. Znači, nije pri sebi. Pa, to je jedan normalan čovjek, ne može doći u grad koji je sravljen sa zemljom i poslije toga govoriti o tome da mu se ne znam šta povraća. Ali dajte mi recite, spomenuli ste ovdje i Židove koji su doživjeli jednu ono, nevjerojatnu tragediju u Drugom svjetskom ratu. Sad zamislite da neki nastavnik dođe s ekskurzijom u Jedvaše i da kaže da treba pa eto, i Hitlera konzultirati oko druge, da se čuje i druga strana priče. Pa kako bi taj završio? Pa recimo kad smo u Washingtonu, pogotovo moja žena, ona voli poći gotovo svaki put u muzej holokausta tamo. Znači, muzeji su prostori komemoriranja, prije svega komemoriranja žrtava. U slučaju Vukovara nema spora da će dugo živjeti dva paralelna carstva sjećanja. Znači, dvije paralelne memorije. Znači, ona koju zastupa Stanimirović i Pupovac, znači koja je ekstremna u srpskom narodu. Znači to što je on danas govorio u Saboru je nešto, kako bi se reklo, sunu stranu pameti. To govori čovjek koji je na neki način djelovao, nažalost, kao neka vrsta ratnog huškača, jer spominjao nasilno prekrštavanje 11.000 srpske djece u vrlo osjetljivom povijesnom razdoblju 90. godina. Ali ostavimo to po strani. Znači, uvijek će postati te dvije paralelne istine, kao što postoji u odnosu na Prvi svjetski rat, odnosno na Drugi svjetski rat, moderna društva pokušavaju kodificirati novu generaciju ljudskih prava koja uključuju i javno pravo na sjećanje ili pravo na javno sjećanje i komemoriranje vlastitih žrtava. Ja ne vidim nikakvog problema da veliki dio Srba koji je na neki način organizirano otišao iz Hrvatske jer imao tijekom rata i okupacije ulogu pete kolone u Hrvatskoj i o toj tezi je vrlo vehementno pisao dr. Darko Bekić. Oni sada žive u jednom dalekome svijetu i kao nekadašnji optanti, ezuli, zajednice emigrantske Hrvatske u Latinskoj Americi, u Australiji i drugdje, u Kanadi, njihove predodžbe se razlikuju od predodžbi drugih strana. Znači, u tom smislu moderna društva pokušavaju ustanoviti institucionalni okvir u kojem bi se počela ozbiljna rasprava ne o pomirenju radi pomirenja. Ili recimo u Hrvatskoj se stalno inzistira, nema jedinstvene kolone u Jasenovcu, nema jedinstvene kolone u Blajburgu. Pa to je suluda da postoje jedinstvene kolone, a ništa nije jedinstveno. Znači, treba početi raspravu o tome da se utvrde fakti, utvrde istine, mehanizam i metod i onda eventualno naprave prvi koraci da bi se do 5, 10, 15 godina moglo ići prema nekom civiliziranom tipu pomirenja.
Ovo je metodološki točno, ali mi smo svjedoci u Hrvatskoj da institucije koje mi plaćamo zapravo krivotvore i bježe od ovoga što Slaven predlaže. Dakle, mi već imamo zatrovano stanje. Ovo je primjer sa gospodinom Šolićem. Dakle, nije on usamljen. On je, osim toga što je osobno odgovoran, dakle, meni je puno zanimljivije, dakle, odakle njemu, dakle, da ima takva stajališta. Dakle, on nije sam istraživo, dakle, on je tipičan primjer onoga što su ga oblikovale javne informacije. Idemo sad do Knina. A u Kninu nas na telefonu čeka gradonačelnik Vukovara. Pozdravljamo gospodina Ivana Penavu, gradonačelnika grada heroja u pobjedničkom gradu Kninu. Gospodine Penava, dobar vam večer. Dobro večer vama, gostima u studiju, gospodinu Letici i gospodine Jurčeviću i naravno svim gledateljima u domovini i gospodinu. Gospodine gradonačelniče, recite mi, kako ste vi doživjeli ove bljuzgarije koje je javno objavio jedan nastavnik, a zove se Marko Šolić? Loše su veze. Loše su veze, da, nešto nas prekida. Čujemo se sad. Čujemo se. Dakle, pitanje je bilo kako komentirate Facebook objave Marka Šolića o Vukovaru? Sablažnjavajuće, kao i mnogo toga što se događa u hrvatskoj svakodnevici, pa i današnji ovi događaj u Hrvatskom saboru, odnosno izjave, ali ono što me veseli i raduje da je po pitanju tih Facebook objava gotovo bila dostignuta jedna suglasnost oko toga da smo konačno u jednoj mjeri, barem ja to tako percipiram, osudili tako izražavanje u medijima, osobito od jedne mlade osobe koja, čija profesionalna dužnost i obveza odgajati i obrazovati naše najmlađe generacije. I naprosto mislim i u meni se budi nekakvo zadovoljstvo da smo kao društvo ipak reagirali na sve ono što nije poželjno u društvu, a nešto poput ove objave mislim da će mu se velika većina nas složiti da nije poželjno i mislim da je odgovornost ponovno na svima nama da svaki put kada se suočavamo sa takvim, ajmo ih nazvati incidentima ili pokušajima krivotvorenja na naše recentne povijesti, da to naiđe na tvrdo, što se kaže u narodu, na čvrstu osudu, jer to je naprosto nužno kako bi prevenirali svaki budući pokušaj i pomisli da se takve stvari krivotvore. Nažalost, evo, danas smo imali ponovno i kroz izjavu Milorada Pupovca nešto slično, ali kažem, na nama je da se kao društvo naučimo postaviti prema tim stvarima i osudimo to. Kako ste vi doživjeli, gospodine Penava, kao gradonačelnik slobodnog Vukovara, činjenicu da je Pupovac stao u obranu gradonačelnika, okupacijskog gradonačelnika Vukovara? Gledajte, ja prvo ovako, budući da je možda su uzroci malo dublji, pa moram reći da osuđujem svako premlaćivanje po bilo kojoj osnovi, poglavito nacionalnoj. Međutim, na tom tragu i da mi je žao što se to dogodilo i što se događa bilo kome. Ali, nažalost, radi objektivnosti mi moramo se zapitati neke stvari koje ja ne vidim da dominiraju u medijima ovih dana, a to je, recimo, jedna od njih je zašto nikad nema probleme nijedna druga manjina, nijedna druga nacija ovoga svijeta, znači ni Mađari, ni Italijani, ni Rusi, ni Amerikanci, ni Englezi, ni Rusenci, ni Nemci, nitko, nego uvijek imamo problem sa pojedincima, pripadnicima srpske nacionalne manjine. Uzroke toga, naravno, da možemo tražiti u Domovinskom ratu, odnosno u činjenici da nijedna od tih nacija i naroda, da nisu napali hrvatski narod i hrvatsku državu 90. 91. 2. 3. 4. 5. što za razliku od Republike Srbije se dogodilo, a nikad nismo dobili čestitu ispriku i priznanje i toga čina i svih zločina koji su bili posljedica toga čina. Ali da dođem sad i na imena i prezimena, nisam vidio ni jednog Mađara da je ikad izjavio da
za Vukovarsku bolnicu da je pao posljednji ustaški bastion. Nisam vidio nijednog Njemca da je izjavio da su naučari završili oni koji su glumili ranjenike. Nisam vidio nijednog Albanca da je izjavio da djecu uče neku svoju povijest. Nisam vidio nikog drugog da osuđuje Oluju i samim tim zapravo negira i državu u kojoj živi i većinski narod s kojim dijeli svakodnevicu i sudbinu. I onda se okreću teze i postavlja se pitanje nekakve mržnje. Može li biti veće mržnje nego nazvati pogubljene ranjenike Vukovarske bolnice nekim ko glumi ranjenika? Gospodine Penava, ovaj učitelj Šolić između ostaloga je pohvalio onu djecu srpske nacionalnosti koja se nisu htjela dići na hrvatsku himnu, na što ste vi upozorili svojedobno na jednoj pres konferenciji. Kako komentirate činjenicu da jedan prosvjetni radnik zapravo potiče djecu da ne ustaju na državnu himnu države u kojoj žive? Pa gledajte, moje mišljenje je da takvoj osobi nema prostora u obrazovnoj strukturi bilo koje države. Znači, svećana pjesma bilo koje države, odnosno himna, se zna što je. Znači da je to izraz, da je to simbol te države i da se prema simbolu odnosi sa određenom dozom poštovanja. Međutim, apropo funkcioniranja dotične gospode koji zapravo čine samo jezgro SDSS-a, zanimljivo je da su i oni si uzeli za shodno da određuju kad se treba ustati na himnu, a kad ne. Međutim, ono što je još puno važnije zapravo od svega toga jeste da i dan danas javnu ustanovu Memorijalni centar Domovinskog rata, odnosno praktičnu nastavu iz povijesti, ne pohađaju djeca u kojoj upravo SDSS preko svojih članova kreira obrazovnu politiku. To je po meni naravno problem i odraz nepoštivanja SDSS-a i svih ljudi uključenih u taj proces države u kojoj se nalaze, ali po meni, budući volim krenuti od sebe i svojih, još većih poraz svih nas što smo mi unutar svog sustava dozvolili tako maligno tkivo i mislim da tome što je moguće prije treba stati na kraj. Gospodine Penava, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Kratko, a što radite u Kninu? Mislio sam da ću vas uključiti iz Vukovara. Vi ste u Kninu. Pa u Kninu smo, evo, budući je sutra blagdan Svetog Ante, zaštitnika grada Knina. Grad Knin je grad prijatelj grada Vukovara. Jedna osnovina nastala upravo na temeljima i na relaciji 1991. 1995. godine. I to je ta poveznica koju imamo i zbog toga sam danas upravo ovdje u prijateljskom gradu Kninu. Eto, ja se u ime naše redakcije iz Z1 televizije i svih partnerskih televizija pridružujem čestitkama Kninu za sutrašnji dan Svetog Ante. Hvala vam lijepa na javljanju. Hvala vama, laku noć. Profesore, sad vi nama recite nešto više o Stanimiroviću. Inače imam zadovoljstvo auditoriju objaviti da me Stanimirović tužio, tako da ću ga vidjeti na sudu. Mi ćemo snimati to i prikazivati u Bujici. Brani ga Ante Nobilo, ko bi drugi. Tužio me zbog toga, zamislite, jer sam pustio izjavu jedne žene iz Tovarnika koja ga je optužila za sudjelovanje u ubojstvu njezinog muža, a njegovo tijelo ni do danas sirota nije pronašla. Pa eto, ako me takav tužio, to mi je veliki kompliment. Ali, profesore Jurčeviću, kakva je razlika između Penave i Stanimirovića? Mislim, ljutit će se Ivan što sam stavio ih u istu rečenicu, ali obojica su gradonačelnici. Jedan je bio u navodnim znacima gradonačelnik, a drugi je zaista gradonačelnik. Što nam možete o tome reći? Jedan je bio, zašto ne reći, objektivno okupatorski gradonačelnik. Srbijanska agresija je bila teški zločin po svim pravilima međunarodnog i humanitarnog prava. Dakle, biti u to vrijeme gradonačelnik znači biti dio zločinačkog sustava. Međutim, kad se radi gospodinu Stanimiroviću, valja poći nekim redom, a i gospodinu Pupovcu. Dakle, njihovu stranku je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić. I na neki način sve ovo što oni rade je činjenica da oni zapravo, kad se radi o
etničkoj srpskoj manjinskoj zajednici u Hrvatskoj, da oni predstavljaju one koji su sudjelovali u agresiji na Hrvatsku, a to znači i ratne zločince. Pa mi je jako drago što smo danas čuli u Saboru da je gospodin Pupovac rekao ja sam ratni zločinac. Ja. Tako i traži od DORH-a da to istraži, očito, jel, kad je time rekao, dakle, to sluša DORH, ja sam barem to tako shvatio, ali da će on to isto tako objasniti. Prema tome, ima razloga osnovano sumnjati i za gospodina Stanimirovića, ali i ovo što je rekao Slaven, dakle, kad se radi o ratnom huškanju, ne samo kad se radi o ovih 11.000 djece, nego, zapravo, mogli bismo se vratiti na doktora Šretera, gdje postoje svjedoci i dokazi, da ne govorimo o drugim dokazima, dakle, gdje je iznimno problematično postupanje gospodina Pupovca. Vi zapravo tvrdite da to što je on ironično rekao radi... Saboru da je ratni zločinac, kada bi se ispitao slučaj Šreter, možemo li onda reći da bi ga se zaista moglo uhvatiti u nečemu što se zove ratni zločin? Dakle, tko, što mislite o tom? Hrvatsko, ajmo se vratiti na ovu opću temu koja je vrlo bitna. Dakle, tko u Hrvatskoj zastupa veliki broj ili čak većinski dio etničkih Srba koji su bili lojalni svojoj državi i koji su branili ovu državu ili sudjelovali na razne načine obrane, uključujući neke heroje poput Peđe Mišića. Dakle, njih nitko ne zastupa, jel, to je teška pogreška svih hrvatskih vlasti od 90. što su dakle dopustili, a to znači sa sviješću, da se agresorski interes artikulira kao politički interes i kao predstavljanje Srba u Hrvatskoj. Dakle, većina Srba, etnička zajednica manjinska u Hrvatskoj, je bila lojalna Hrvatskoj državi. Njih, nažalost, niko ne zastupa, a pogotovo ne zastupa one koji su branili svoju državu. Dakle, dobro. Tako da je tu posljedica. Kad se radi gospodinu Stanimiroviću, zanimljivo je i ovo što govori gospodin Pupovac. Dakle, on koristi prigodu, jel, budući je on sada vlast u Hrvatskoj, to zaboravljamo, jel, pa bi možda htio sada potaknuti, jel, istraživanje DORH-a, koje će onda zaključiti ono što je zaključilo gospodinu Stanimiroviću. Naime, 2012. godine gospođa Karolina Vidović-Krišto i moja malenkost podigli smo kaznenu prijavu protiv gospodina Stanimirovića zbog osnovane sumnje o ratnom, da je počinio ratni zločin. I to ne zbog toga što je bio okupacijski gradonačelnik, nego dakle na temelju konkretnih svjedočenja, uključujući gospođe iz Tovarnika, dokumenata i slično. I to je ležalo, jel, u DORH-u i oni su uoči sklapanja koalicije gospodina Plenkovića i Pupovca, jel, o čemu smo imali posebnu emisiju, tada smo baš govorili koliko će to imati štetnih posljedica kratkoročno, dugoročno na izborni proces HDZ. To smo i sada vidjeli. Međutim, dakle, uoči potrebe sklapanja toga, stiga je odgovor od DORH-a da nema eto elemenata za... I onda sam ja završio na sudu umjesto Stanimirovića. No dobro. Profesore Letica... Ali tu je, dakle, zašto... ključno je pitanje ko omogućava, jel, da, uključujući sve vlasti, dakle, i lijeve i desne, ovaj, koalicijske i druge, tko to omogućava da neprekidno, već 30 godina zapravo artikuliraju se oni koji zapravo predstavljaju agresore i oni koji su sudjelovali na agresiji. Da. Profesore Letica, zašto se, recimo, o ovakvim temama više ne raspravlja u javnosti, a dominantna tema je, recimo, HOS? Pa smo tako imali prilike pročitati i kod tog Šolića kako se praktički ruga vukovarskim hosovcima koji su strašno izginuli tamo. I kriminalizacija HOS-a, njegovog pozdrava, i to je dominantna tema u medijima i u društvu. A recimo kriminalizacija Pupovca, Stanimirovića, njihovih postupaka i onoga za što se oni založu, o tome se ne smije govoriti osim eto u ovakvim emisijama. Dobro, kad je u pitanju, kao što je Jurčević tu kazao, činjenica da je Stanimirović bio ratni ili okupacijski gradonačelnik Vukovara, ta činjenica nije zločin po sebi, posebice nakon usvajanja zakona o općem oprostu. Znači, ono što je u konkretnom slučaju važno, nekad je u pitanju samo on i brojni drugi ljudi, trebalo bi vidjeti da li su oni bili nalogodavci ili počinitelji brojnih zločina. Recimo, prije stanovitog vremena objavljena je knjiga o velikom zločinu u Kulen Vakufu, znači gdje je ubijeno 2200 ljudi u Drugom svjetskom ratu. Uglavnom su to bili muslimani, 95% muslimana. Na najbestijalnije načine su ubijeni i jedan kanadski povjesničar
engleskog porijekla je skrupulozno koristeći dokumente, ono što se metodološki naziva usmena povijest, razgovorima sa velikim brojem sudionika, odčitao je da je ono što je slavljeno kao veliki partizanski trijumf zapravo bio jedan masovni četnički zločin. Slična situacija se događa i u Srbu. Znači, mi smo danas u situaciji kad vi ne možete više kontrolirati kao da jednopartijski totalitarni poredak i imate monopol na istinu. Znači, u modernim društvima, pogotovo post totalitarnim društvima, sve su teme otvorene. Sve su teme kad su, ne samo u pitanju povjesničari, nego osobne, obiteljske povijesti, zavičajne povijesti. Recimo, ja sam vodio polemiku sa bivšim predsjednikom Republike Hrvatske, koji je, nažalost, usto i, kako on sebe zove, kazneno-pravni znanstvenik oko ubojstva širokobrijeških fratara. I na kraju je jedan morao podvjeti rep kao poniženi, neću kazati... Recite. Ne, dobro, kao jedna ponižena životinja, jer je vidio da je došao do granice da se mora oslanjati na falsifikate. Čak je izmislio tezu da su partizani po svjedočenju stanovitoga Torbice uputili nekog mladog dečka s bijelom zastavom i da su ga, da ga je snajperist iz Franjevačkog samostala upucao. Zamislite kako je bio precizan. Znači, ljudi se moraju naučiti da više nema tabu tema i treba početi ozbiljno na tome raditi. Da, ali dajte ono što sam ja htio pitati. Ovdje se radi, to je rekao Jurčević, o Goranu Hadžiću, ako je osnivač Pupovčeve stranke, osuđeni ratni zločinac, onda je nešto trulo u toj stranci i u državi koja priznaje zapravo uopće legalitet takve stranke. Gledajte, povijesti stranaka su različite. Koliko to uopće ljudi zna? Znači, povijest stranaka, mogli ste imati stranku koja imala izvor na neki primitivni, rasistički, genocidni program, pa tijekom 50, 100, 200 godina ona je promijenila, se modernizirala. Ali ovi se ne mijenjaju. Recimo, vi imate danas situaciju, recimo, u Australiji, gdje su otvorene pitanje masovnih zločina prema aboriđinima i tamo se vodi, oni su čak uveli jedan posebni tjedan pomirenja. Imate u Sjedinjenim Američkim Državama da ljudi ne misle da samo kod nas povijest vječno traje. Ona nikada ne umire. Ona je povijesti su življe nego sadašnjosti. Recimo, u Sjedinjenim Američkim Državama prije 4, 5 ili 7 godina otvoreno je ponovno pitanje konfederalnih generala. Porušili su im sve spomenike, čak jednom generalu koji je bio džentlmen, generalu Liu. I to stvara i akumulira nove strane. Znači, Letica hvali Lija. Pa, naravno, zato što je bio džentlmen. Njega je pozivao, znači Lincoln ga je pozivao da preuzme zapovjedništvo nad federalnim snagama, ali pošto je bio džentlmen, on je to odbio i... Dobro, da ne idemo sad tamo, ali... Ovdje se ne radi o 100 ili 200. Dakle, jedna stvar je, naravno da... Samo vrijeme će nam pobjeći. Pluralizam je u redu, ajmo onda ono najbitnije. Međutim, ovdje se radi da državne institucije, dakle, koje plaćaju svi porezni, naravno da je pluralizam moguć, ali vlastitim novcem. Ja? Ali ono što plaćaju porezni obveznici mora se držati elementarnih vrijednosti koje su ugrađene u zakone i ustav. Ja? Prema tome, ovdje državne institucije same, dakle, od znanosti, politike i tako dalje, kulture, uglavnom financiraju, dakle, kriminalizaciju Hrvatskog domovinskog rata, dakle, svoje... Kroz razne projekte. I to je problem. Ako se radi o ovom suočavanju... A dajte da vidimo dva slučaja, pa ćemo prokomentirati, pa onda idemo na reklame i onda moramo nešto i o ministrici Divjak više reći. Mi smo danas sa društvenih mreža preuzeli jednu snimku da vi vidite kako je našim Hrvatima u Vukovaru. Svega dva dana nakon komemoracije u Borovu selu, gdje smo se svi poklonili za 12 palih hrvatskih redarstvenika, vidjet ćete kako izgleda jedna srpska svadba u centru Vukovara. Pogledajte. Ah!
Inače, drag gledatelj, ja sam u oči emisije dobio prijetnju ako objavim ovu snimku da ne trebam doći u Vukovar. Pa sad ti frajeru koji si prijetio, ja ću doći ovaj vikend u Vukovar da se vidimo. A ovo je javno objavljena snimka na YouTube-u, dakle može se koristiti. Evo, možemo se naći recimo u Vukovarskoj kući u subotu u 12 sati. Gospodine profesore, je li ovo svadba ili ovo priprema za rat? Ovo, ako bismo nekome pustili bilo kome, nepoznatome, recimo iz Amerike, pogotovo iz Hollywooda, rekao bi da se radi o ratnom filmu. Dakle, to više liči po vizualno na nekakav ratni film nego na nekakvu svadbu. Nema, pogotovo ako se događa ovu. Da, ali ono što je zanimljivo, nema hrvatske trobojnice, ima samo srpski. Što kažete na to? Pa gledajte, ja na to malo drugačije gledam. Znači, aha, Srbi su izgubili ratove. Znači, ja sam volio poći recimo u Banja Luku, svaki put bi mi doranili, što bi rekli, sve radikalnije i radikalnije te Srbe. Ja sam rekao, vi radite što vas je god volja, stvarate 650-700 godina mitove i kultove od vlastitih poraza, pa radite i sada jedan novi mit u nastajanju o ovom velikom ratnom porazu. Znači, u tom smislu mi smo danas samosvjesna, samostalna država, članica smo NATO-a, članica Evropske unije i mi tome moramo pristupiti vrlo pragmatično. U ovim razdobljima pregovora Srbije oko pristupanja Evropskoj uniji, očito ne i NATO-u, mi moramo otvoriti neka pitanja koja su potpuno legitimna i prema međunarodnom pravu i prema elementarnim moralnim normama. Moramo otvoriti pitanje ratnih šteta, znači ratnih obeštećenja, pitanje povratka i otkrivanja nestalih i tako dalje, jer u takvoj situaciji se ne bi dogodilo, recimo vidio sam danas je naša predsjednica Republike gotovo onako kao curetak sretno kazala da bi ponovno zvala Aleksandra Vučića u Zagreb. Znate, nema smisla zvati u goste nekoga ako to nisi ozbiljno pripremio. Ako se sjećate prije 4-5 godina... Ona misli da nije pogriješila. To ću pitati profesora Jurčevića kad ste već otvorili tu temu. Ona tvrdi da nije pogriješila, da ne žali za ničim. S jedne strane, a s druge strane ona se nada pobjedi na novim predsjedničkim izborima i onda u uzvratnom posjetu ona želi ići u Beograd kod Vučića, jer on ju je pozvao. Ona sad želi dobiti drugi mandat pa da u ime Hrvatske ode u Beograd. Što vi kažete na to? Ona ima isti problem kao i ovaj prva šapa. Znači, fali njoj, ona ima taj intelektualni deficit kad je u pitanju su društveni odnosi, povijesna znanja, a očito nema ni gore ljude koji bi njoj mogli biti kompetentni savjetnici u tom pogledu. Ja sam rekao, prije 4-5 godina, ako se sjećate, ušla je bilo u modu opće ispričavanje. Pa bi se, ne znam, Stipe Mesić bi došao, ja se ispričavam, pa bi došao neki Crnogorac i mi se ispričavamo, pa bi došao Boris Tadić i mi se ispričavamo. Ako ćemo na srpski, onda su se svi već onak iskrivili su se od izvinjavanja. Znači, te geste imaju samo smisla ako su oni završni činovi jednog dobro osmišljenog procesa koji jedan dio tog procesa sam spomenuo. Dobro, ali ona je govorila o europskom Vučiću. Pazite, ona je na RTS-u rekla da je to jedan europski Vučić. Je li to europski Vučić, taj s kojim se ona susreće? Što se mene tiče, ja volio da Vučić bude što duže na vlasti u Srbiji. I on i Dačić. Znači, da mi budemo što duže u Evropskoj uniji bez Srbije. Jer to razdoblje je na neki način ljekovito za obje strane. Znači, i u tom smislu da na neki način steknemo jednu samosvijest koja se polako izgubila. Ako vi gledate u Hrvatskoj, u modu je ušla neka vrsta običaja psovanja vlastite zemlje, vlastite države, sumnje u tu državu i tako dalje. To je, taj trend je utemeljio bio jedan tragična figura, Igor Mandić, prije 16-17 godina u Novom listu, kad je kazao da je Hrvatska promašeni projekt. Ne može biti promašeni projekt... Milanović je završio sa Hrvatskom kao slučajnom državom. Dobro, ali malo drugačije. Znao sam da ćete ga braniti. Ne, ja ga branim zato što ja poštujem činjenice. Znate, ja nemam mišljenja bez činjenica. To je bilo kontekstualizirano. On je govorio o tome kako država, ako ima ad hoc rješenja, ne znam, za migrante, izbjeglice i tako dalje, postaje slučajna država. Ali ovdje se
radilo o tome da je Igor Mandić kazao da je Hrvatska promašeni projekt. Nešto slično sam vidio od Freda Matića. Europskog zastupnika, je. Zamislite vi to. Da, ali oprostite, ne sme nam pobeći vrijeme, sad tek vidim kako je teško Togonalu i Smrtiću kada ima 5 gostiju i 45 minuta. Ja imam 55 minuta, 2 gosta pa ne stignemo. Ja moram pitati profesora Jurčevića, organizirali ste, bili ste s ljudima koji su organizirali prosvjed protiv dolaska Vučića u Zagreb. Sada Kolinda kaže, eto, nije pogriješila, opet bi to napravila. Ona vjerojatno ne drži do marginalnih skupina, a udovice ratne nazvala je marginalnom skupinom. Što vi kažete, posebno na ove njene najave i na njenu čežnju da osvoji drugi mandat i da onda može otići u izdatni posjet Beogradu i tamo ići po onom crvenom tepihu, pa da je njihovi tabloidi ono slikaju kakva je sad haljina, kakva je ovog, pa da Šešelj komentira kao modni mačak. Evo, potpisujem sve što je rekao Slaven, dakle, a ja ću ponoviti ono što stalno ponavljam kad me pitate o njoj. Dakle, ona se pogubila jednostavno. I očito da je neko sada u ovoj situaciji gdje sve više gubi ikakve izglede da može biti u drugom mandatu, obećao je da će dobiti drugi mandat od nekih vanjskih silnica koji imaju interesu da se ona dalje grli i ljubi sa Vučićem. Ali biraju Hrvati. Pa očito da ona ili taj koji je drži ili koji je formira, dakle, da je sada sugerira da više ne može dobiti preko biračkog tijela u Hrvatskoj, nego može dobiti raznim manipulacijama, to znači vanjskih interesa koji su ostalom bitno utjecali na dolazak Mesića, Josipovića i slično. I očito igra na tu kartu. I mi dobro. Se tome moramo suprotstaviti. Dobro. I sad moramo ići na reklame. Natrag smo za koju minutu? Napokon! Kupili smo kuću! A mi stan! A što sad? Westgate Home. Sve za vaš dom na više od 20.000 kvadrata. Jednostavno kao Križić-Kružić. Sretna ženica znači i sretan mužić. Dnevni boravak spreman za TV na zidu. Sofu, a ne kauč, draga ima u vidu. Povedi me doma. Westgate Shopping City. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Profesore Jurčeviću, danas sam dobio pouzdanu informaciju iz Vukovara da, recimo, učiteljica u jednom selu pored Vukovara sa većinskim srpskim stanovništvom, dakle hrvatskim selom sa većinskim srpskim stanovništvom, riječ je o Bršadinu, ona tamo dolazi na posao svaki dan iz Kikinde i onda je muž čeka u autu, lijepo, fino dođe po nju, završi radno vrijeme, ona tamo svoje iz ono bifla, ode lijepo za Srbiju, bez ikakvih, mislim, problema. Ne mora ni imati problema, ali ono što ja smatram da je problem. Ima li u Hrvatskoj poštenih, lojalnih Srba bez posla, koji su učitelji, nastavnici, i koji žive u Hrvatskoj, koji plaćaju porez u Hrvatskoj, koji bi mogli dobiti to radno mjesto? Ako već, eto, ne mogu Hrvati raditi u Bršadinu, pa ima li neki lojalni Srbin koji je iz Hrvatske, koji tu plaća porez, koji je bio na strani Hrvatske u ratu, na strani pravde, na strani obrane, da on dobije posao, ne da uvozimo radnu snagu svaki dan iz Srbije u naše školstvo? Dakle, ja ću podsjetiti sada na, ko ste to govorili, pala mi je na pamet, a sjetit će se i Slaven, sigurno, gospođe Carević, koja je u najtežim vremenima upravo predstavljala ili pokušala predstavljati većinu etničkih Srba u Hrvatskoj. Međutim, ona je nestala i stopila se već 90. godina i sada imamo dominaciju ovoga što smo malo prije rekli. Ali ovo nije problem samo kad se radi o nastavnicima, to kad se radi o svim drugim državnim službenicima, od policije do svih drugih iznimno važnih, sigurnosno i drugačije. Dakle, to je uobičajena scena da se živi u agresorskoj Srbiji i da se dolazi na posao u Hrvatsku. Što to znači sigurnosno obavještajno, što to znači u smislu nekakvih javnih poruka?
a pogotovo vjerovatno se radi o istom profilu osoba koje su poželjne gospodinu Pupovcu, Stanimiroviću i svima onima koji su zapravo u toj stranci koji je osnova ratni zločin. I sad da vidimo još jednu kratku izjavu Stipe Mlinarića Čipe, pripadnika Turbovoda Strpinske ceste, da vidite kuda se na ekskurziju ide kada ste mladi Srbin iz Vukovara. Imam prijatelja Srba kojima djeca idu po srpskom programu i znam iz prve ruke da sve osmi razrede, a vi provjerite kao novinar i istraživački, da idu na ekskurzije u Srbiju. Zašto idu na Srbiju? I to je isto licimjerno zato što uzmu ponudu, traže ponudu iz Hrvatske, na primjer iz Vodica, i dobiju da je cijena 1500 kuna, a onda traže ponudu iz Srbije i dobiju da je cijena 800 kuna. I onda donesu to pred roditelje i normalno da će roditelji izabrati jeftiniju ponudu. I to se namjerno radi i to se sustavno radi i onda normalno osim odlaska u Srbiju, onda se još posjećuju i manastiri pa se tamo još malo djeci docira kako to inače njihovi popovi vješto rade. I to je, ja, po meni je to smišljeno što se radi, a vi istražite sve gdje su išli i što su išli, ja znam. Profesora Jurčeviću, jednu rečenicu komentara, onda imamo drugi prilog koji će komentirati profesor Letica. A što komentirati? Mogu bi ponoviti već što cijelo vrijeme govorim. Ne? Pa zar zaista ne mogu djeca iz Vukovara srpske nacionalnosti upoznavati i prirodne ljepote Hrvatske, naš Jadran, nego moraju baš uvijek ići po manastirima u Srbiji, da ne govorim da idu i u vojne kampove tamo. Dakle, očigledno se radi o sustavnom razaralačkom djelovanju protiv Hrvatske države i njenih vrijednosti. To je toliko očito. Ovo je samo jedan detalj ovoga što smo govorili cijelu emisiju. E sad, za kraj, pa ćemo pitati to i profesora Leticu, ostavio sam mu namjerno dosta vremena, vidjet ćemo zapravo sjajne prozivke gradonačelnika Bandića na račun gospođe ministarke, kako on kaže. On kaže da gospođa ministarka ništa ne razumije. Može se Banderasa kritizirati, biti ovakav ili onakav, ali priznaje mu se da ima izuzetan duh. Što se tiče ministarke Divljak, oprostite, mislim da su moje kolege tu dovoljno rekli. Ona jedna ništa ne razumije. Kad se to događa da na čelo možda ključnog ili najodgovornijeg ministarstva u ovoj zemlji dođe nesposoban čovjek? Štromar vam šalje inspekciju? Neka Štromar radi. Kada on napravi jedan most, onda ću ja s njim razgovarati. Ušteta zbog Blaženke Divjak? Pa ne bi ja o tome govorio. On jada nije napravio ni pesiju u kućicu. Nema nedodirljivi i nezamjenjivi. Blaženka Divjak, gospođa ministarka, ništa ne razumije, ali to nije moj problem. To je problem premijera, neko on s njima radi. Ovo je klasičan primjer. Kad na mjesta dođu na mjesta sposobni, nesposobni. I to je problem premijera, a ne gradonačelnika Bandića. Što institucije rade? Da se ne ovo napravio ili neko od mojih pročelnika u gradu? Ovo. Pa ja bi visio na kandelaberu na Jelačić placu. Onaj ko nabavlja tablete po dupa većoj cijeni, očekujem državno odvjetništvo da reagira, ne može imati povjerenje Stranke rada i solidarnosti. Ona jadna ništa ne razumije. Ona je fakat jadna. Gospodine profesore, što vi kažete? Evo, Bandić je sjajno to opisao. Sviđa mi se ovo sa pasijom kućicom. Koju, ni pasiju kućicu Štromar nije napravio, a ova je gospođa ministarka koja jadna ništa ne razumije. Pa to su u pitanju dvije stranke koje su utopljenici. Znači HNS i Bandić 365. Sad su se ščepali za vratove i potonit će obje te stranke. Smiješno je malo da baš Milan Bandić, koji je završio opće narodnu obranu, društvenu samozaštitu, pokušava kompetentno govoriti o jednoj vrlo izazovnoj temi. Ja ću o tome govoriti iz perspektive onoga što je sama ministrica Blaženka Divjak smješka istaknula kao osnovna postignuća u zadnje dvije godine. Ona je istaknula šest velikih postignuća. Prvo je informatika je uvedena kao obvezni predmet u 5. i 6. razred osnovne škole.
sad se vraćamo ponovno na onog gospodina Šolića, prvu šapu. Znači, to će biti druga, sedma, 57. šapa, jer uvođenje te informatike ove godine u 5. i 6. u perspektivi u sve razrede, ako se izvan konteksta promatra, onda se dolazi u jednu tešku situaciju. Drugo postignuće, ona naziva kurikularna reforma u učionicama, kaže do ove godine eksperimentalno, na jesen frontalno, kao da je Barbarossa, ona napada sve škole. Zatim tvrdi da je započela reforma strukovnog obrazovanja. Jedina osoba koja se u to razumije u Hrvatskoj je bivša, odnosno sadašnja, ponovo izabrana rektorica Zadarskog sveučilišta Dijana Vican, koju je Andrej Plenković Bono smijenio na jedan vrlo ponižavajući način. Zatim četvrto postignuće je novi zakon o udžbenicima sa vrlo nepredvidivim posljedicama. Postala je Hrvatska pridružena članica CERN-a. Za sad znamo da ćemo plaćati godišnje 500.000 švicarskih franaka članarine. Ne znamo kakvi će biti učinci. I borba protiv korupcije i lažnih diploma. Sad love ljude sa lažnim diplomama i to onda javno oglašavaju. Kaže, ulovljena jedan učitelj ili učiteljica sa lažnom diplomom Filozofskog fakulteta u Zagrebu ili Hrvatskih studija ili PMF-a. Kakve veze ti fakulteti imaju sa falsifikatorima diploma? I sad još jedna stvar koju bih htio svakako kazati, tiče se njenog državnog tajnika, mog omiljenog lika Tome Antičića, jer mene zanima prije svega znanost. Znači, čovjek, njegov je vokabular oko 746 riječi. Znači, on ima teški oblik jezične abrazije, znači, koju smo vidjeli u ekstremnom slučaju kod Tihomira Tima Oreškovića, koji je sa 6 godina napustio Hrvatsku. I postoji jedna cijela doktrina o kojoj sam puno govorio. Znači, kad dođete u superiornu jezičnu zajednicu, onda ljudski um i mozak reagiraju tako da potiskuju inferiorne jezike. I taj čovjek, Tomo Antičić, koji je bio nota bene ravnatelj instituta Ruđer Bošković. Znači, kad je neko na krovu hrvatske znanosti, ide na položaj državnog tajnika, znači niskog državnog činovnika, on je predložio da se kao službeni jezik, zbog njegovih privatnih razloga, jer ne zna govoriti hrvatski i ne zna pisati hrvatski, uvede engleski jezik. I nitko nije reagirao u Hrvatskoj. To je po meni veći skandal, jer iza toga postoji, ne znam, 200-300 godina borbe Hrvata za vlastiti jezik u javnoj upotrebi. I kad su u pitanju politika i znanost i kultura i publicistika i pjesništvo i šta god hoćete. Znači, ono s čime se mi susrećemo je eksperimentiranje sa našom djecom koje vodi formalno Andrej Plenković Bono, jer on je capo di tutti capi, a sve je prepustio takvim ljudima kao što su Blaženka Despot, Divjak, Lidija Kralj i Tomo Antičić. I ima još tamo par ljudi koji se bave laboratorijom. Pobjegao nam veliki dio emisije, nastavit ćemo ovu temu, ali moram još za kraj pitati, počeli smo s profesorom Leticom, završit ćemo korektno s profesorom Jurčevićem. Bandić ovdje, možemo mi reći ovo ili ono, ali on se razumije u neke stvari, pa onda spominje duplu cijenu tableta i DORH. I spominje isto tako i neku firmu. Sad, samo ću reći inicijali vlasnika, SM. Znači, bude neka lovica za ove iz HNS-a ili barem za Blaženku Divjak, ali vi, profesore, znate, ona je krenula sa 5.000 kuna, sad će završiti možda i u milijunima. Evo, budući ističe emisija, bit ću kratak, postoje dvije dimenzije ovog zastrašujućeg razaralačkog djelovanja koje nije, kao što kaže gospodin Bandić nježno, eto da ona ništa ne zna. To je veoma sustavno se radi. Radi se o dvije dimenzije. Jedna je ova korupcijska, gdje gospođa Divjak već prije nekoliko godina, dakle dokazano je da je prevarila državu, o tome je pisao i Hrvatski tjednik.
tada 2012. i 2013. kada je bila prorektorica Zagrebačkog sveučilišta, dakle, počela je varati državu sa neplaćanjem poreza, a sad je završila na tabletima gdje se radi o golemim novcima. Eto. Ja bih rekao da je to manji problem, a puno veći problem je što ona institucionalizira pedofiliju. Ne samo kroz onaj problematični predmet koji se sad govori o spolnom ponašanju i slično, to je bio prije seksualni odgoj, nego sada i kroz lektiru se, dakle, izravna, zastrašujuća, gnjusna pedofilija institucionalizira. I to su, dakle, dvije dimenzije problema koje će potpuno razoriti ako to potraje do kraja mandata ovaj sustav obrazovanja i znanosti. Da ne govorimo što sve radi u znanosti. Gospodo, hvala vam lijepa. Evo, ja bi još sat vremena razgovarao s vama. Ne daju mi. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Ponovo ćemo vas zvati. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u Bujici u petak, kada ćemo neka od današnjih tema nastaviti na vrlo zanimljiv način. Doviđenja.